Hvala. Dobro večer svima. Dragi prijatelji, izuzetno mi je zadovoljstvo što sam večeras ovdje sa vama, doista u ovom prekrasnom ambijentu. U ovom ambijentu koji odiše domoljubljem, koji odiše pozitivnom energijom, energijom koja je spremna na promjene. Dragi prijatelji, danas je 14. svibanj. Prije 91. godine rodio se dr. Franjo Tuđman. Danas je našem utemeljitelju... Danas je našem utemeljitelju i ocu suvremene Hrvatske države rođendan. To je čovjek koji je stvorio Hrvatsku demokratsku zajednicu, koji je stvorio Hrvatsku državu, učinio ju demokratskom državom, parlamentarnom državom, koji je organizirao obranu Hrvatske, koji je obranio Hrvatsku, koji je uveo NATO pakt i koji je u svom prvom programu imao u planu i ulazak u Europsku uniju. Laka mu Hrvatska zemlja! Laka mu! Dr. Franjo Tuđman, najveći je Hrvat 20. stoljeća, dragi prijatelji, nema većeg od njega. To je otac domovine, istinski otac domovine. Hrvatska demokratska zajednica u svojoj povijesti imala je uspone i padove. Ali u svakom momentu koji je bio bitan za ovaj narod, za ovu državu, Hrvatska demokratska zajednica bila je na visini zadaća. Spomenuli smo i Domovinski rat, spomenuli smo naše branitelje, spomenuli smo euroatlantske integracije. Sve je to obavila Hrvatska demokratska zajednica u samo 23 godine. U te 23 godine, kada se čitava povijest dogodila pred nama, zamislite kolika su pokoljenja čekala Hrvatsku državu. Koliko ljudi pobijeno, koliko ljudi poginulo za svoju neovisnost, za neovisnu Hrvatsku državu. Koliko je desetljeća i stoljeća robije presuđeno Hrvatima samo zato što su voljeli svoju zemlju. I mi smo sretni što smo suvremenici dr. Tuđmana bili, mi smo sretni što smo dočekali ono što su naši pradjedovi sanjali, a to je Hrvatska neovisnost. Dragi prijatelji, kad sam rekao da smo imali uspone i padove, imali smo padove, ali rekao bih da Bog i krivim crtama piše ravno. Gubili smo dva put izbore, 2000. 2011. Zašto i od koga? Gubili smo izbore zato jer se pojavio, ajmo biti iskreni reći, bilo je kriminala, bilo je nekih naših ljudi koji su vlastitoj domovini uspostavili fakturu zbog domoljublja. Bilo je naših ljudi koji su naplaćivali svoje domoljublje. Zbog toga smo izgubili jer to je naš narod prepoznavao i kažnjavao, dragi prijatelji. Ali ko je dolazio na vlast? Ko su oni ko su došli na vlast 2000. godine? To su ostaci onih koji su nas 90. godina nazivali strankom opasnih namjera. To su oni koji su 25.6.1991. godine, kad su hrvatski ljudi u Hrvatskom saboru glasali za hrvatsku neovisnost, pobjegli iz tog istog sabora. 2000. dolaze na vlast, zahvaljujući našim greškama. Kao mali miševi sa strane skupljali su naše greške, kapitalizirali ih i pobjedili. Šta su načinili kad su došli na vlast? U gospodarstvu, možemo i o tome pričati, pričat ćemo, doista ništa. Vi se sjećate tih vremena i njihovih krilatica o doktoru Tuđmanu kao diktatoru, o operetnom generalu, povjesničaru sumnjive vrijednosti, o braniteljima koji su uglavnom kriminalci, o našim ratnim vojnim invalidima kao lažnim invalidima. Sjećamo se svi toga. To su bili oni, to je bio njihov odnos prema novostvorenoj Hrvatskoj državi i Domovinskom ratu. Naravno da su bili samo jednu kratku epizodu, 3 godine na vlasti. Nakon toga dolazimo opet mi, dolazi Hrvatska demokratska zajednica i rekao bih dolazimo u jedno briljantno razdoblje hrvatske povijesti. Pregovaramo sa Europskom unijom i završavamo te pregovore. Zašto je to bitno?
vraćamo se tamo gdje pripadamo, dragi prijatelji. Bježimo s ovog prostora koji su mnogi nazivali Balkanom, a mi Balkanci nismo bili, ni gdje smo, ni ćemo biti. Vraćamo se doma. I opet smo, nažalost, i u tom periodu imali ono što se nije trebalo dogoditi. Imali smo korupciju, imali smo kriminal, imali smo razne afere, imali smo pljačku državnog proračuna. Naravno da smo izgubili izbore. A ono što je najgore što se u tom periodu dogodilo, dragi prijatelji, jest jedan sramni proces koji su nazvali proces detuđmanizacije. Nažalost, taj proces je pustio korijen u Hrvatskoj demokratskoj zajednici bio u jednom momentu. Detuđmanizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu znači dekroatizirati Hrvatsku demokratsku zajednicu. Znači dekroatizirati hrvatsko društvo. Naravno da su to ljudi prepoznali. Zašto? Jer Hrvatska demokratska zajednica jest narodna, narodnjačka stranka. Hrvatska demokratska zajednica pripada svom narodu. Hrvatska demokratska zajednica u svom programu jest refleksija svega onog što taj narod jest i što taj narod želi. U onom momentu kad su se maknuli od toga, mi smo mogli izgubiti izbore. Prije 5-6 godina pitali su ljudi, pa koja je razlika između HDZ-a i SDP-a? Nikakva. Zato smo, dragi prijatelji, novo vodstvo stranke, evo, 20. svibnja bit će godinu dana, odlučili, shvativši šta se događa, shvati se koja se pogibelj sprema, ne samo Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nego i Hrvatskoj državi, odlučili vratiti se našim korijenima. Šta su naši korijeni? Naši korijeni su one vrijednosti koje su stvorene 90. godina. To su vrijednosti neovisnosti, to su vrijednosti i doktrina političkog učenja doktora Tuđmana, obrana naše Hrvatske države, ne u nekakvom građanskom ratu, kako bi ovi to danas rekli, nego obrana Hrvatske države od velikosrpske, brutalne i četničke agresije. I to je definicija koju su ta gospoda očito zaboravili naučiti u školi i to je lekcija koju ćemo ih mi naučiti. Jer nije 15.000 ljudi dalo svoje živote da bi oni rekli da je to bilo slučajno u nekom građanskom ratu i da je ova država slučajna država. Nije ovo slučajna država jer su pradjedovi naših pradjedova sanjali o njoj i mi ju danas imamo. I zato, dragi prijatelji, te temeljne vrijednosti nikom nećemo dati. Hrvatska demokratska zajednica čvrsto stoji na braniku upravo ove, rekao bih, svjetonazorske pozicije. Tko danas vlada, dragi prijatelji Hrvatske? Hoćemo malo o gospodarstvu pričati. Hoćemo pričati da kad su došli na vlast, da su potpuno upropastili hrvatsko gospodarstvo. Hoćemo li pričati o tome da u ovom momentu 1.500.000 Hrvata spada u kategoriju sirotinje. Hoćemo pričati o tome da 13% naših sugrađana spada u kategoriju ekstremne bijede. Hoćemo pričati o tome da u ovom momentu svaki mjesec posao u Hrvatskoj izgubi 17.000 ljudi. Znate šta je 17.000 ljudi? To je... Mjerim to po ovoj zagrebačkoj areni, sportskoj dvorani, u njoj stane 17.000 ljudi. Zamislite svaki mjesec napuniti dvoranu sa ljudima koji su taj mjesec izgubili posao. Hoćemo govoriti o njihovoj gospodarskoj politici koja se svodi samo na to da što dublje zavlače ruke u vaše džepove. Njihova porezna politika je pljačkaška politika. Hoćemo govoriti o investicijama, obećavali su tsunami investicija svojevremeno. U zadnjem kvartalu prošle godine u Hrvatsku ušlo ravno 7 milijuna eura stranih investicija. To je nula. I gospodin Milanović kaže i dalje, mi idemo tim smjerom i tim pravcem, niko nas neće zaustaviti. I njemu je prije svega stalo da svi vi shvatite i svi mi shvatimo da je on pročitao Froma, Freuda, Šegeta, Hlapića ili ne znam šta, ali kad ga čovjek pita šta poduzima
da poboljša život čovjeku u Hrvatskoj, svom sugrađaninu, on se onda vrijeđa. Vidjeli ste kad smo bili u Saboru, kad smo ga to pitali da nam napusti Sabor. Zašto? Jer nema šta reći. Jer je okupio oko sebe podobne momke iz svojih komitetskih hodnika, a ne profesionalce i stručnjake. I od tog programa 21, dragi prijatelji, jedina točka koju ispunio je točka 22, a to je masovno očišćenje svih koji su politički nepoćudni. Svih oni koji mirišu ili posjećaju na Hrvatsku demokratsku zajednicu ili na bilo koju domoljubnu stranku, sve su počistili. Sve relativno. Pogledajte što rade od našeg svetog Vukovara. Pogledajte još jednom silu u taj ispačeni grad. Jučer smo bili tamo i vidjeli smo kako ljudi dišu. Hvala Bogu našoj hrvatskoj koaliciji koju smo stvorili u Vukovaru, priključio se i ovaj stožer za obranu Vukovara od ćirilice. Tako da, dragi prijatelji, pitanje koalicije, nije ovo nikakva desničarska koalicija, ovo što mi radimo. Ovo je domoljubna koalicija. Ovo je koalicija ljudi koji vole Hrvatsku. Ovo je koalicija ljudi koja ne sanja još uvijek o Jugoslaviji. Ovo je koalicija ljudi koja u dilemi koju mnogi postavljaju, jednoj doista apsurdnoj dilemi, Tito ili Tuđman, još uvijek se odlučuju za Tita. Ovo je koalicija koja govori istinu. Ovo je koalicija koja jedina ovoj državi može donijeti prosperitet. Ne možeš voditi državu, ne možeš biti prema njoj pozitivan, ne možeš biti konstruktivan ako ju ne voliš. Možeš imati sva zvanja, sva znanja na svijetu, ali ako zaboraviš kolijevku u koju si položen i kolijevku iz koje si prohodao, ništa ti ne vrijedi. Možeš biti 5 puta član bilo koje vlade. Dragi naši prijatelji, nama ništa ne treba. Novo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice doista ništa ne treba. Nismo kleptomani. Ne prihvaćamo kolektivnu odgovornost oni koji su krali jednih pred sudom. Među ovih 1.500.000 siromaha u Hrvatskoj, mnogi su članovi Hrvatske demokratske zajednice. Ali smo megalomani samo u jednoj stvari. A to je da se što više nas, koji volimo svoju domovinu, koji volimo Hrvatsku, kao što smo 90. godine stvorili Hrvatsku državu i zato je postala i smisao Hrvatske demokratske zajednice, jest tada bilo da stvori i obrani Hrvatsku državu, danas je smisao da u Hrvatskoj kvalitetu života dignemo najvišu moguću razinu. Vrijeme je da Hrvati u zemlji koju su toliko dugo željeli počnu živjeti kvalitetno. Ne smijemo dopustiti, dragi prijatelji. Prošle godine je 15.000 mladih Hrvata izašlo iz Hrvatske. Od Australije do Kanade. Tamo nalaze poslove i afirmaciju profesionalnu. Tamo zasnivaju obitelji. I već u drugoj, trećoj generaciji neće se tamo govoriti hrvatskim jezikom. Počeo je novi egzodus Hrvata. Jesu li sazvali izvanrednu sjednicu vlade zbog toga? Ili to pogodilo? Jel imaju nemiran san zbog toga? Nemaju, dragi prijatelji. Sigurno da nemaju. Zato, vidjeli ste, u ovih godinu dana pokušavaju nas destimulirati, dezorijentirati, demoralizirati svojim raznim anketama, svojim analizama iz kojih ispada HDZ se raspada, nema ga. A mi smo svibnja prošle godine, dragi moji prijatelji, jači za 8.500 mladih ljudi, mladića i djevojaka, od svibnja prošle godine. Kad su nas pitali za te ankete, ja sam uvijek bio malo skeptičan, iako se i ne razumijem previše u njih, ali sam znao da su jedine prave ankete zapravo izbori. I prvu anketu smo imali u gradu Drnišu, davali smo nam 32%,
za izbor gradonačelnika, a mi smo dobili 65%.